Poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, pratite još jedno izdanje emisije Kronika grada Solina. U ime televizije Jadran i redakcije Kronike grada Solina želimo vam sretan i blagoslovljen Uskrs. U narednih 20 minuta ostanite u našem društvu i pogledajte što smo sve pripremili za vas. U javnoj ustanovi u kulturi Zvonimir Solin u sklopu trećih dana pasionske kulture održano je predstavljanje knjige Siniše Vukovića Tri čavla iz Sukrstova, Muka po Mateju i po Ivanu. Četvrti dan manifestacije posvećene duhovnim i pasionskim temama naziva Dani pasionske kulture održanog u Domu kulture Zvonimir Solin bio je rezerviran za predstavljanje dvaju knjiga Siniše Vukovića naziva Tri čavla iz Sukrstova i Muka po Mateju Ivan. Iako rođeni Bračanin, autor je objavio knjige u gradu gdje je proveo većinu svoje profesionalne karijere. Dakle, posredi su dvije knjige u izdanju javne ustanove u kulturi Zvonimir ovdje iz Solina. Jedna je Tri čavla iz Sukrstova, u kojoj se nalaze moji prijepjevi sedam pokorničkih psalama pod naslovom Sedam salam ol pokore, dakle prijevod mrtvačke mise, rekvijema, i sonetni vijenac, Put križa, sve napisano na mojoj rodnoj čakavštini s otoka Brača. Mene posebno raduje da su ove knjige objavljene baš u Solinu, jer sam dvije godine živio u Solinu, bio, kako volim kazati, naturalizirani solinjanin, i zato mi je, dakle, posebna radost da sam večera sa svojim prijateljima i sa suradnicima mogao svjedočiti ovoj večeri. I veliku zahvalnost upućujem pored maestra Tonča Čičerića, koji je i nakladnik, akademskom kiparu Kuzmi Kovačiću, koji mi je ustupio svoja djela, svoje kipove, svoje skulpture za ilustrirati moju knjigu Tri čavla iz Sukrstova. Poznavajući Sinišu, njegovu imaginaciju i slojevitost njegovog talenta, ne sumnjam da će taj rekvijem, čije dovršenje, evo, žudim i ja osobno, amalgamirati cjelokupan njegov imaginari, kako onaj poetski, tako i onaj glazbeni. A s obzirom na njegovu privrženost kazalištu, posebice glazbenom teatru, jasno je da će to djelo u sebi nositi ili već nosi i visoki stupanj dramaturgije. Druga knjiga, Muka po Mateju i po Ivanu, nosi iznimnu etnomuzikološku vrijednost. Osim notnog zapisa pjevanja muke, koji su izrađeni vrlo minuciozno i temeljito majstorstvom vrsnog melografa i koji će budućim generacijama pjevača osiguravati referentan izvor za vokalno prenošenje ove jedinstvene tradicije, ništa manje nije važna ni uvodna studija o kojoj autor donosi folklorni, historiografski, etnografski, muzikološki i etnomuzikološki opis običaja i obreda Velikog petka u bračkim selcima. Posebno vrijednim smatram donesena svjedočanstva kazivača, koji su kao izvorni nositelji ove jedinstvene tradicije crkvenog pučkog glagoljaškog pjevanja očuvali i prenijeli ovu tradiciju do danas. Knjige recenzirao voditelj ovogodišnje manifestacije Tonči Čičerić, dok je akademski kipar Kuzma Kovačić osigurao statue za ovaj dan. Druga je knjiga objavljena na Bračkoj čakavštini i predstavlja školski primjer zavičajne književnosti. Druga knjiga je notni zapis tradicionalnog napjeva iz mojih selaca na otoku Braču, koji se tiče muke koja se pjeva na Cvjetnicu, Muke po Mateju i Muke po Ivanu, koja se pjeva na Veliki petak. I toj knjizi je pridodana uvodna studija u kojoj je opisan cijeli taj folklorno etnomuzikološki dnevnik, kako je to nekad izgledalo, kako se to u vremenima koja su iza nas pjevalo. I Bogu hvala, ovom knjigom je taj napjev, koji je pred pragom izumiranja, kao i pučko pjevanje u cjelini, ovom knjigom je zabilježeno i zaustavljeno i spašeno za vas. Treći dani pasionske kulture završeni su petak koncertom korizmene glazbe u Bazilici Svete obitelji. U galeriji javne ustanove u kulturi Zvonimir Solin otvorena je izložba fotografija Zakrižen autora Paula Bunčuge.
Izložbom fotografija autora Paule Bančuge naziva za križem otvoreni su treći dani pasionske kulture u Solinu. Riječ je o fotografijama prikupljanih u periodu od čak 20 godina na procesiji za križem. Višestoljetnoj hvarskoj procesiji zaštićeno je kao UNESCO-va nematerijalna baština. Autor, inače i sam križonoša, svojim je radovima s publikom podijelio najintimnije prizore s procesije, kao i osjećaje samih sudionika. Fotografiran svaku godinu, iako križonoša ima svog fotografa, ja sa strane svaku godinu nešto drugačije volim uhvatit. Ne znam, trenutno sad zabilježim lica. Volim lica, uhvatiti ljudi, izražaje dok trči križonoša, da se vide te emocije. Ali uopće ne osjećaš da nosiš križ ili nešto. Uopće ih mozak jednostavno ne percipira da ti nosiš nešto. Pa bi jednostavno zamolio bi svoga pomoćnika da prihvati križ tek toliko da vidim da li ja stvarno imam osjeti taj u rukama, onda bi ga opet nazad uzeo, ali nikakva težina, nikakvi umori, ništa. Nošenje križa najveća je čast svakog Hvaranina, na što neki čekaju cijeli život. Upravo tu emociju, čast i vjeru u fotografijama prenosi autor. Izložba, jer ona donosi duh te same večeri, te same noći u kojoj se, dakle, desetak sati na večer od 10 ujutro do 7 korača kroz noć, čuju se samo napjevi pučkih pjevača, čuju se samo štrofe iz psalama, iz tog paraliturgijskog baštinskog našeg pučkog pjevanja, vide se samo torci i ferali, dakle voštanice koje idu kroz noć, to je jedna pobožna procesija u kojoj svak ima neko svoje mjesto u vidu bilo kakvog zavjeta. Već treću godinu za redom dani pasionske kulture se organiziraju u Solinu, čime grad na Jadru pokazuje ljubav prema kulturi, ali i religiji. Ove godine smo ponovno se vratili u tjedan prije velikog tjedna sa ukupno 5 programa. Nakon večerašnje izložbe fotografija Paula Bunčuge s kojim smo otvorili dane, očekuju nas još dva koncerta klasične glazbe, jedan koncert tradicijske glazbe i predstavljanje dviju knjiga. Osim izložbe, kroz iduća 4 dana svi ljubitelji duhovne i pasionske tematike mogu uživati u bogatom programu u organizaciji Doma kulture Zvonimir Soli. Solin će 14. travnja biti domaćin jednodnevne konferencije Putevima kraljevskih gradova, koji ima za cilj prezentirati starohrvatsku baštinu kraljevskih gradova, koje su potpisale i povelju o suradnji kako bi se ukazalo na važnost zaštite i valorizacije istih. Više detalja donosimo u narednim minutama. Putevima kraljevskih gradova konferencija organizirana od strane turističke zajednice grada Solina u suradnji s gradom Solinom. Cilj je prezentirati starohrvatsku baštinu kraljevskih gradova koje su potpisale i povelju u suradnji. Solin, Knin, Nin, Biograd na moru i Tomislav grad. Kako bi se ukazalo na važnost zaštite i valorizacije istih. Osim zanimljivih predavanja, program konferencije uključuje panel diskusiju koja okuplja sve gradonačelnike kraljevskih gradova na temu izazovi u zaštiti i valorizaciji starohrvatske baštine kraljevskih gradova. Evo, veliko nam je zadovoljstvo kao turistička zajednica grada Solina najaviti konferenciju jednodnevno Putevima kraljevskih gradova koja će se održati u petak 14. travnja u hotelu Salona Palas. Dakle, riječ je o konferenciji koju radimo u suradnji sa gradom Solinom. Naime, prije dugi niz godina potpisana je povelja o suradnji kraljevskih gradova Solina, Knina, Nina, Biograda na moru i Tomislav grada kako bismo što bolje valorizirali i zaštitili tu našu kraljevsku starohrvatsku baštinu. Ovaj put, evo, tada je napravljena i monografija, ovaj put smo zapravo mi kao domaćini, jer se mi kao radna skupina okupljamo i razmišljamo o inicijativama zajedničkim u smislu valorizacije, tako da smo odlučili napraviti ovakvu jednu konferenciju gdje će se prezentirati svi kraljevski gradovi u kontekstu zaštite i valorizacije baštine, ali ćemo imati i okrugli stol na temu izazova u zaštiti i valorizaciji starohrvatske kraljevske baštine s perspektive gradonačelnika, tako da okupit ćemo sve gradonačelnike i načelnike kraljevskih gradova koji su potpisnici povelje na jednom mjestu kako bismo evo čuli iz njihovog kuta što se zapravo napravilo do sada, što se još može napraviti po pitanju što bolje valorizacije. Zapravo ova inicijativa i ova konferencija ide u skladu sa našom strategijom razvoja turizma grada Solina, gdje je jedan od ključnih turističkih proizvoda kulturni turizam. Naravno, naš najveći resurs je Salona, ali ne smijemo zaboraviti ovu starohrvatsku baštinu
Solinu. Tu imamo našu šuplju crkvu, krunidbenu baziliku kralja Zvonimira. Evo, nalazimo se na Gospinom otoku koji je najstarije marijansko svetište u Hrvata, ali je poznat i po našoj kraljici Jeleni, Gašpina Mlinica iz 18. stoljeća, Gradina. Dakle, sve su to lokaliteti koji su zapravo jako bitni za promociju i naravno prezentaciju Soline i valorizaciju. Već je puno sredstava uloženo, evo sad je nedavno obnovljena su Rižinice kao arheološki lokalitet, isto tako i Mlinica dobiva sa novim koncesionarom jedan novi iskorak, izgrađena je bazilika Svete obitelji, dakle ima tu još naravno prostora, ali evo, kažem, treba dati naglasak i na ovu starohrvatsku baštinu jer se često je zapostavljena i nedovoljno prezentirana u odnosu na onu antičku. Ulaz na konferenciju je slobodan, no potrebno je prethodno prijaviti se na e-mail turističke zajednice Solin najkasnije do srijede 12. travnja. Poštovani gledatelji, pratili ste još jedno izdanje emisije Kronika grada Solina. Budite s nama i za tjedan dana. Do tada, srdačan pozdrav!